Umjetnički put Gabrijela Jurkića platio je ceh njegova svjetonazora i osobnosti. Rođen je u hrvatskoj obitelji u Livnu 24. ožujka 1886. Zbog rane smrti glave obitelji, majka je morala samostalno podizati djecu. Osim odanosti i ljubavi prema majci, Gabrijel je iz rodnog doma ponio u svijet i slike prirode u različita doba dana i godine. Srednju tehničku školu u Sarajevu svojevoljno je napustio, zaključivši da je gubitak vremena. On naime želi slikati. Dolazi u Zagreb u privatni atelje kod Čikoša Sesije i Crnčića na Poduku. Bori se s neimaštinom, a onda ipak dobiva novčanu potporu pa upisuje novoosnovanu obrtnu školu. Carsku akademiju likovnih umjetnosti u Beču upisao je kao prvi student iz BiH. Studije završio i trajno se nastanio u Sarajevu. U njemu i Zagrebu sudjelovao je na mnogim samostalnim ili zajedničkim izložbama. Cijenile su ga i kritika i publika. Oženio se književnicom Štefom, srodnom dušom koja mu je uz majku bila glavni ženski model. No sreća i slava nisu za Jurkića bile dugog daha. Sve više slika pejzaže, prirodu. Njegovo stajalište da je lijepo samo drugo ime za dobro i istinito u socijalno angažiranim 30. godinama 20. stoljeća nije dobro prihvaćeno. Krajolici kojima je nastojao promicati božanski naum u koji je duboko vjerovao smatrani su staromodnim. Gubio je naklonost kritike, ali i publike. Ostao je sam i sve izoliraniji, ali nije ga briga. Slika prirodu blaženom smirenošću, dok svijet oko njega grmi i tutnji. Socijalističke vlasti nisu mu sklone pa je izbačen iz Sarajeva. Stan i atelje nude mu Franjevci u rodnom Livnu. Ondje slika do potpune sljepoće, tiho i obzirno do smrti u dubokoj starosti. Gabrijel Jurkić svojom je umjetnošću služio Bogu. To je bilo njegovo poslanje. Zato je uzmicao svom vremenu.